Isus je ispričao priču o ljudima koji su bili puni samopouzdanja i samopravednosti i koji su sa visine gledali na druge. Jednom su dva čovjeka došla u hram da se mole. Jedan je bio vjerski učenjak, a drugi poreznik. Vjerski učenjak je stao sa strane i počeo da se moli. Bože, hvala ti što nisam kao drugi ljudi. Nisam pohlepan, nisam preljubnik, nisam nepravedan i nisam čak ni kao ovaj poreznik. Postim 2 puta sedmično i dajem 10% od sveg prihoda. A poreznik je stajao iz daleka, ne usuđujući se ni da podigne oči prema nebu. On se udarao u prsa i govorio: Bože, oprosti mi, jer sam grešnik. Nakon što je ovo ispričao, Isus reče: Kažem vam, taj čovjek je otišao kući sa oproštenim grijesima, a ne ovaj vjerski učenjak. Jer kogod sebe uzdiže, bit će ponižen. Ako se ponizi, bit će uzvišen. U poređenju molitve vjerskog učenjaka i molitve carinika, kako razumijemo njihov pogled na Božji sud? Zašto je Isus rekao da su porezniku grijesi oprošteni, a vjerskom učenjaku nisu? Kada znaš da je stanje srca ono što je važno Bogu, kako to utiče na način na koji vidiš molitvu i istinsko štovanje?